Pa dobro, vi ste odmah krenuli sa jednim tek segmentom novog zakona koji do sada uopće nije postojao u pravnoj regulativi Republike Hrvatske. Upravljanje i održavanje višestambenih zgrada bilo je propisano Zakonom o vlasništvu i drugim stvarnim pravima i bilo je izrazito podnormirano, što svjedočimo i u problema o funkcioniranju tih višestambenih zgrada i unutar suvlasnika, a i prema trećim osobama. I bilo je krajnje vrijeme da Hrvatska dobije ovakav jedan dokument u kojima je ono što je možda i temeljna novost, činjenica da sada zajednica suvlasnika, dakle svi suvlasnici posebnih stambenih jedinica unutar višestambene zgrade, dobiju pravnu osobnost. Dakle, sada će zajednica suvlasnika biti pravna osoba koja će imati svoj broj, taj će broj, odnosno OIB, svoj OIB će dodijeliti porezna uprava, a cijeli registar će svih zgrada u Hrvatskoj voditi državna geodetska uprava. Utvrđujemo odgovornost, pooštravamo odgovornost i predstavnika suvlasnika i upravitelja. Propisujemo kazne za intervencije, građevinske intervencije na zgradama i utvrđujemo potrebnu prikupljenu većinu suglasnosti suvlasnika kako bi se određeni poslovi, bila su hitni, nužni popravci, bilo da se radi o redovnom održavanju zgrade, uređenju fasada, energetskoj obnovi, ugradnji liftova, kojom se potrebno većinu, onda omogućuju određeni radovi na višestambenim zgradama. Jedna od bitnih novosti svakako je ograničavanje kratkoročnog najma i za iznajmljivanje u svrhu turističke djelatnosti, ali isto tako i za radnike. Naime, svjedoci smo da već sada u ministarstvu, a i u javnosti se čuje veliki broj primjedaba koje primjedbe nam dostavljaju vlasnici, suvlasnici zgrada zbog činjenice da se u njihovim zgradama koje su građene isključivo za stanovanje sada obavlja određena djelatnost koja praktično bitno me srozava kvalitetu stanovanja u tim istim zgradama. I kad je u pitanju iznajmljivanje za potrebe turizma, kratkoročni najam, a kratkoročni najam temeljem ovog zakona je svaki najam koji je kraći od 30 dana. Prema tome, kako bismo ograničili, gotovo spriječili takav oblik djelatnosti, da bi se moglo iznajmljivati, potrebna je suglasnost.